Dragi učenici, dobrodošli u video lekciju iz matematike za 3. razred srednje škole. Tema današnje video lekcije je pravac regresije. Ja sam Nada Mihovilić, profesorica matematike. Nakon ove ćete lekcije moći opisati linearnu ovisnost niza podataka, odrediti koeficijent korelacije i odrediti pravac regresije. Za rad će vam biti potrebni papir i olovka, te džepno računalo, Microsoft Excel i GeoGebra. Kod primjera zaustavite video i pokušajte zadatke riješiti sami. Na kraju lekcije nalaze se zadaci za vježbu. Po potrebi vratite se i video pogledajte ponovo. Za određivanje jednadžbe pravca regresije bit će nam potreban koeficijent korelacije. Što je koeficijent korelacije i kako ga izračunati, vidjet ćemo u sljedećih nekoliko primjera. U svakodnevnom se životu susrećemo s veličinama koje su linearno povezane. Primjerice, količina krumpira i cijena. Ako znamo cijenu 1 kg krumpira, jednostavno ćemo izračunati koliko ćemo cijenu platiti za 2, 3 i tako dalje kilograma krumpira. Ili kreće li se neko tijelo konstantnom brzinom, primjerice 2 metra u sekundi, u 1 će sekundi prijeći put od 2 metra, u 2 sekunde put od 4 metra i tako dalje. Te su veličine međusobno linearno povezane. No, pogledajmo nekoliko primjera veličina koje odstupaju od linearne povezanosti. Dob i visina djeteta svakako su međusobno povezane. Starije će dijete biti i više. Ili broj riješenih zadataka u nekom vremenu. Provedemo li više vremena u rješavanju zadataka, svakako ćemo riješiti i više zadataka. No te veličine nisu nužno strogo linearno povezane. Vezu između podataka često prikazujemo grafički. Primjerice, količinu i cijenu krumpira možemo prikazati u koordinatnom sustavu, pri čemu na horizontalnoj osi količina krumpira u kilogramima, a na vertikalnoj cijena koju treba platiti za tu količinu izražena u kunama. Primjerice, za 1 ćemo kilogram platiti 3 kune, pa će 2 kilograma koštati 6, 3, 9 kuna i tako dalje. Uočimo da su sve točke koje predstavljaju vezu između količine i cijene krumpira točke koje pripadaju istom pravcu. Za takve ćemo veličine reći da su potpuno korelirane. Dob i visina djeteta odstupaju od linearne povezanosti. Podatke o dobi i visine djeteta prikazat ćemo uz pomoć raspršenog dijagrama rasipanja. Na horizontalnoj osi prikazana dob djeteta u godinama, a vertikalna os predstavlja visinu djeteta u centimetrima. Uočimo da djeca iste dobi ili približne dobi nisu nužno iste visine. Podaci koji su ovdje navedeni ne pripadaju istom pravcu, međutim možemo zamisliti pravac koji bi najbolje opisivao međusobnu povezanost dobi i visina djeteta. Taj će pravac biti pravac regresije i s njime ćemo se baviti u ovoj video lekciji. Uočimo da s dobi raste i visina djeteta, pa ćemo reći da su ovi podaci međusobno povezani jakom korelacijom. Linearna se ovisnost dviju varijabli opisuje koeficijentom korelacije u oznaci R. Koeficijent korelacije imat će vrijednost između -1 i 1 ili pišemo još da je apsolutna vrijednost koeficijenta korelacije manja ili jednaka od 1. Pritom, ako je R jednako 1 ili -1, korelacija je potpuna i podaci će biti linearno ovisni. Ako je R 0, korelacije među podacima nema. Ako je apsolutna vrijednost koeficijenta korelacije primjerice 0,8, reći ćemo da su
podaci povezani jakom korelacijom i da je model koji ih povezuje reprezentativan. Ako je pak R 0,2, korelacija među podacima je slaba. Za korelaciju koja je koeficijent korelacije primjerice 0,5, reći ćemo da je umjerena. Osim koeficijentom korelacije, linearna se ovisnost dviju varijabli opisuje i koeficijentom determinacije s oznakom R kvadrat. I za koeficijent korelacije i koeficijent determinacije vrijedi isto pravilo. Koeficijent determinacije je jednak je kvadratu koeficijenta korelacije, a čim je apsolutna vrijednost koeficijenta korelacije, odnosno koeficijent determinacije bliže broju 1, korelacija je jača, odnosno čvršća i model koji povezuje podatke je reprezentativniji. Za niz podataka, primjerice x1, y1, x2, y2 i tako dalje sve do xn, yn, koeficijent korelacije računa se navedenom formulom, pri čemu su x potez i y potez aritmetičke sredine varijabli x odnosno y, a sigma x odnosno sigma y disperzije koje se računaju na navedeni način. Ako podataka nema puno, koeficijent korelacije možemo računati ručno, no u ovoj ćemo video lekciji pokazati kako koristiti tehnologiju za izračunavanje koeficijenta korelacije, a samim tim i određivanje pravca regresije. Podaci prikazani u ovom primjeru međusobno su linearno ovisni. Sve točke pripadaju istom pravcu. Koeficijent korelacije iznosi -1, pa ćemo reći da su podaci povezani potpunom negativnom korelacijom. No, premjestimo li točke tako da ne pripadaju istom pravcu, dakle da odstupaju od pravca, vidimo da se mijenja i koeficijent korelacije. Sada je korelacija umjerena negativna, umjerena slaba. Ako promijenimo položaj točaka i dalje, vidimo da je korelacija slaba, ali pozitivna, slaba, umjerena. Čim su točke bliže pravcu, korelacija će biti sve jača, sve čvršća i primjerice kada je koeficijent korelacije jednak 0,832, zaključujemo da je korelacija među podacima jaka i pozitivna. Pravac u odnosu na kojeg gledamo položaj ovih točaka zvaćemo pravcem regresije. Pravac regresije je pravac koji najbolje opisuje linearnu ovisnost niza podataka, a njegova je jednadžba y je kx plus l, pri čemu ćemo koeficijente k i l računati na sljedeći način. Nage pravca k računamo kao omjer disperzije varijable y po disperziji varijable x pomnoženo sa koeficijentom korelacije, a koeficijent L bit će jednak aritmetičkoj sredini varijable y od koje oduzmemo koeficijent k pomnožen sa aritmetičkom sredinom varijable x. Riješimo prvi primjer uz pomoć džepnog računala. Poduzeće analizira podatke o iznosu profita u ovisnosti o broju prodanih proizvoda. Podaci o broju prodanih proizvoda i profitu dani su u tablici. Primjerice, za 100 prodanih proizvoda profit poduzeća iznosit će 26.000 kuna. Za 105 prodanih proizvoda 29.000 kuna i tako dalje. Odgovorimo na pitanje postoji li među danim podacima linearna ovisnost, te ako postoji koliko je jaka, čvrsta, reprezentativna. Odredimo pravac regresije, koeficijent korelacije i koeficijent determinacije. Zatim odgovorimo na pitanje koliki se profit može očekivati od 130 prodanih proizvoda, te koliko bi proizvoda poduzeće trebalo prodati kako bi ostvarilo profit od 50.000 kuna. Odgovorimo na prvo pitanje uz pomoć džepnog računala.
Džepno računalo ima opciju računanja u statističkom načinu rada, statističkom modu. Da bismo uključili taj mod, odaberemo tipu Setup te opciju za račun u statističkom modu. Ovdje se nalazi pod 6. Zatim odaberemo opciju za računanje pravca regresije. Otvori nam se tablica u kojoj ćemo upisati podatke. U prvom stupcu varijabla x predstavljat će nam broj prodanih proizvoda. Drugi stupac, varijabla y, bit će stupac u kojem ćemo upisati profit poduzeća u tisućama kuna. Nakon što podatke upišemo, odabrat ćemo tipku Option, kratica OPTN, kako bismo odabrali opciju za računanje pravca regresije. Ovdje se nalazi pod brojem 4, Regression Calc. Pritiskom na taj broj prikazat će nam se na zaslonu džepnog računala jednadžba pravca regresije, koeficijenti pravca regresije i koeficijent korelacije. Dakle, pravac regresije dan je sljedećom jednadžbom, koeficijent korelacije iznosi 0,9719 i tako dalje, a koeficijent determinacije izračunat ćemo kvadriranjem koeficijenta korelacije. Iznos koeficijenta determinacije je 0,9446 zaokružen na 4 decimale. Kako su oba koeficijenta blizu broja 1, zaključujemo da među podacima postoji jaka linearna ovisnost. Odgovorimo na pitanje koliki se profit može očekivati od 130 prodanih proizvoda. Pravac regresije je dan sljedećom jednadžbom i za potrebe računa zaokružit ćemo njegove koeficijente na 3, odnosno 2 decimale. Varijabla x ovdje predstavlja broj prodanih proizvoda, a profit je predstavljen varijablom y. Kako bismo odgovorili na pitanje koliki se profit može očekivati od 130 prodanih proizvoda, izračunat ćemo koliko je y ako je x jednako 130. Y pritom iznosi 37,22, pa će odgovor na pitanje glasiti: za 130 prodanih proizvoda može se očekivati profit od približno 37.000 kuna. Sljedeće pitanje glasi: koliko bi proizvoda poduzeće trebalo prodati kako bi ostvarilo profit od 50.000 kuna? Sada je varijabla y jednaka 50, jer smo sa y označili profit ovoga poduzeća. Naš je zadatak odrediti koliko bi proizvoda poduzeće trebalo prodati, a taj smo podatak označili varijablom x. Pa u jednadžbu pravca regresije umjesto y uvrstimo 50, izračunamo koliko je x. Broju 50 dodat ćemo 2,56, te cijelu jednakost podijeliti sa 0,306. Vrijednost x je približno 171,76. Odgovor na pitanje glasi: kako bi ostvarilo profit od 50.000 kuna, poduzeće bi trebalo prodati 172 proizvoda. U drugom ćemo primjeru odgovore na pitanja i pravac regresije odrediti uz pomoć GeoGebre. U istraživanju se proučavala ovisnost broja cvrkuta cvrčaka i temperature zraka. U tablici su dani podaci o prosječnom broju cvrkuta u sekundi i temperaturi zraka u stupnjevima Celzija. Odgovorimo na pitanja: postoji li među danim podacima linearna ovisnost, te ako postoji, koliko je jaka? Odredimo pravac regresije, koeficijent korelacije ili koeficijent determinacije, te odgovorimo na pitanja: ako se temperatura poveća s 22 na 27 stupnjeva Celzijevi, kako će se promijeniti prosječni broj cvrkuta u sekundi, i ako se prosječni broj cvrkuta u sekundi smanjio s 19,5 na 15,5,
kako se promijenila temperatura. Odgovorimo na pitanje u primjeru uz pomoć GeoGebre. U izborniku Pogled odaberemo proračunsku tablicu i u tablicu upišemo podatke o temperaturi zraka i broj cvrkuta cvrčaka. U prvom su stupcu podaci o temperaturi zraka, a u drugome podaci o broju cvrkuta cvrčaka. Sve podatke odaberemo te odaberemo opciju dvovarijabilne regresijske analize. Prvi će stupac predstavljati temperaturu, a drugi broj cvrkuta cvrčaka. Uključit ćemo i opciju upotrijebi zaglavlje kao naslov kako bi nam prikaz bio pregledniji. Kliknemo analiza, možemo ugasiti algebru i grafički prikaz, te povećati prozor u kojem se prikazuje raspršeni grafikon s našim podacima. Na horizontalnoj osi temperatura zraka, a na vertikalnoj broj cvrkuta cvrčaka. Odabrat ćemo linearnu prilagodbu i nacrtat ćemo pravac regresije i učitati njegovu jednadžbu. Koeficijenti pravca regresije zaokruženi su na 4 decimale, a broj decimala na koje zaokružujemo možemo odabrati u izborniku postavke. Primjerice, možemo zaokružiti na 1, 2, 3 i tako dalje. Željeni broj decimala. Jednadžbu pravca regresije smo odredili, a kako bismo odredili koeficijent korelacije, odnosno determinacije, uključit ćemo statistički prikaz podataka. Čitamo. Koeficijent korelacije iznosi 0,8361, a determinacije 0,6991. Zaključujemo da su ovi podaci povezani jakom pozitivnom linearnom korelacijom. Odredili smo pravac regresije, koeficijent korelacije i koeficijent determinacije. Zaključak je da među podacima postoji jaka linearna ovisnost. Odgovorimo sada na drugo pitanje. Ako se temperatura poveća s 22 na 27 stupnjeva Celzijevih, kako će se promijeniti prosječni broj cvrkuta u sekundi? Varijabla x predstavlja temperaturu zraka, pa izračunajmo kolika će temperatura biti, koliko će biti cvrkuta u sekundi kada je temperatura 22 stupnja Celzijeva. Upišemo 22 i pritisnemo tipku Enter. Broj cvrkuta je tada približno 14,87. Izračunajmo i prosječni broj cvrkuta pri temperaturi od 27 stupnjeva Celzijevih. Upišemo 27 i izračunamo prosječni broj cvrkuta. Dakle, pravac regresije je dan sljedećom formulom. Ako je temperatura 22 stupnja, broj cvrkuta bit će približno 14,9, a za temperaturu od 27 16,8 cvrkuta u sekundi. Zaključujemo da se prosječni broj cvrkuta u sekundi povećao za 1,9. Primijetimo da se temperatura povećala sa 5 stupnjeva, pa je povećanje prosječnog broja cvrkuta jednako umnošku 5 stupnjeva i koeficijenta 0,381. Odgovorimo na sljedeće pitanje. Ako se prosječni broj cvrkuta u sekundi smanjio s 19,5 na 15,5, kako se promijenila temperatura? Jednadžba pravca regresije je kao što je navedeno, no sada znamo prosječni broj cvrkuta, a treba izračunati temperaturu. Kako je broj cvrkuta označen sa y, a temperatura sa x, iz jednakosti 19,5 je koeficijent puta x plus drugi koeficijent, izračunamo x.
Od 19,5 oduzmemo 6,481 i razliku podijelimo sa 0,381. Dobiva se sljedeća vrijednost. Dakle, prosječni broj cvrkuta 19,5 ako je temperatura zraka približno 34 stupnja. 15,5 će biti prosječni broj cvrkuta pri temperaturi od približno 23,67 stupnjeva. Zaključujemo da se pri promjeni cvrkuta s 19,5 na 15,5 temperatura smanjila s 34 na 23,67, odnosno za 10,5 stupnjeva Celzija. Treći ćemo primjer riješiti uz pomoć Microsoft Excela. Kupac želi kupiti rabljeni automobil. Odabrao je marku i model vozila, prijeđene kilometre, te u oglasniku potražio automobile odabranih karakteristika. U tablici su prikazani podaci o starosti i cijeni vozila. Odgovorimo na sljedeća pitanja. Kolika je očekivana cijena vozila staroga 5, 10, odnosno 15 godina, te kolika je očekivana starost vozila koje kupac može kupiti za 28.000 kuna. Podaci o starosti i cijeni automobila već su uneseni u tablicu. Kako bismo odredili pravac regresije, podatke ćemo odabrati te u izborniku umetanje odabrati grafikon. Možemo kliknuti na neki od već ponuđenih ili odabrati opciju raspršeni grafikon, dijagram rasipanja. Podaci o cijeni automobila su na vertikalnoj osi, a o starosti na horizontalnoj osi. Kako bismo prikazali pravac regresije, u desnom gornjem kutu grafičkog prikaza kliknut ćemo na plus i potvrditi opciju pokaži crtu trenda. Na grafičkom nam se prikazu prikaže pravac regresije. Kako bismo mu prikazali jednadžbu, odabrat ćemo pravac regresije te desnim klikom otvoriti izbornik u kojem ćemo odabrati naredbu oblikovanje crte trenda. U otvorenom prozoru potvrdit ćemo opciju prikaži jednadžbu na grafikonu te prikaži R kvadratnu vrijednost na grafikonu. Zatvorimo ovaj dodatni prozor i pomaknemo jednadžbu pravca regresije i koeficijent determinacije kako bi nam bili vidljivi. Očitamo jednadžbu pravca regresije, odnosno njegove koeficijente i koeficijent determinacije. Pravac regresije dan je sljedećom jednadžbom, a koeficijent determinacije iznosi 0,587. Zaključujemo da je linearna povezanost, odnosno korelacija, umjerena. Koeficijent korelacije jednak je drugom korijenu iz koeficijenta determinacije, a njega možemo izračunati na sljedeći način. U ćeliju upišemo jednako, drugi se korijen računa uz pomoć naredbe SQRT, otvorimo zagradu i možemo ili upisati adresu ćelije u kojoj se nalazi podatak u koeficijentu determinacije ili samo na taj podatak kliknuti. Zatvorimo zagradu i potvrdimo pritiskom na tipku Enter. Koeficijent korelacije iznosi 0,766. Koeficijente pravca regresije smo očitali i odgovorimo na pitanje kolika je očekivana cijena vozila staroga 5, 10, odnosno 15 godina. Kako je u našem grafičkom prikazu starost prikazana na horizontalnoj, a cijena na vertikalnoj osi, varijabla x predstavlja nam
starost automobila, a cijena je predstavljena varijablom y. Kako bismo odredili očekivanu cijenu vozila starog 5, 10, odnosno 15 godina, potrebno je izračunati vrijednost y kada je x 5, 10, odnosno 15. To ćemo učiniti na sljedeći način. U ćeliju ćemo pisati jednako koeficijent k pomnožimo sa brojem godina i tome dodamo koeficijent L. Potvrdimo sa Enter. Automobil star 5 godina očekivano će imati cijenu 47.632 kune. Na isti ćemo način izračunati cijenu vozila staroga 10, odnosno 15 godina. Dakle, upišemo jednako koeficijent k pomnožimo sa 10 i dodamo koeficijent L. Odnosno, k pomnožimo sa 15 i dodamo L. Dakle, cijena automobila starosti 10, odnosno 15 godina biti će 31.606, odnosno 15.580 kuna. Kako bismo odredili kolika je očekivana starost vozila, koju kupac može kupiti za 28.000 kuna, potrebno je odrediti x ako je vrijednost varijable y 28.000. Iz jednakosti 28.000 je minus 3.205,2 puta broj godina starost automobila plus 63.658 izračunat ćemo x. Da bismo izračunali x, od 28.000 treba oduzeti 63.658 i tu razliku podijeliti sa koeficijentom k. To ćemo učiniti na sljedeći način. Dakle, upišemo jednako od 28.000 oduzet ćemo 63.658 i dobivenu razliku podijeliti sa k. Za 28.000 može se kupiti automobil star 11 godina. Dakle, očekivana je cijena vozila starog 50, odnosno 15 godina dana u tablici, a za 28.000 kuna može se kupiti vozilo staro 11 godina. Za vježbu riješite zadatke kojima možete pristupiti putem navedene poveznice ili skeniranjem QR koda. Doviđenja.